Pozdrav svima, ja sam dr. Marija Kovačević, specijalistica za intimno zdravlje, zdravo starenje i ljudsko ponašanje. Danas ću s vama podijeliti temu koja možda zvuči jednostavno, ali u praksi stvara mnoge nesporazume i probleme u intimnim odnosima. A to su poze tijekom seksa koje najviše utječu na žensko zadovoljstvo i želju. Zašto sam odlučila govoriti upravo o ovome? Zato što u svom savjetovalištu vrlo često čujem muškarce, osobito nakon 40. ili 50. godine, kako se žale da partnerica pokazuje sve manje interesa ili strasti. S druge strane, žene mi povjeravaju da ponekad jednostavno ne osjećaju dovoljno uzbuđenja, ali da to rijetko priznaju svojim partnerima. I upravo tu nastaje začarani krug šutnje, nesigurnosti i udaljavanja. Možda ono što smatrate normalnim ili dovoljno dobrim zapravo potkopava vašu intimnost. A kada se to dogodi, nije pogođen samo seksualni život, već i povjerenje, bliskost i opće zadovoljstvo u vezi. U ovom videu govorit ću vrlo otvoreno, ali stručno, o 4 konkretne poze tijekom seksa koje mogu promijeniti dinamiku u vašoj vezi i natjerati vašu partnericu da vas želi iznova, svake noći. Ostanite sa mnom do kraja, jer neke od ovih poza možda još niste ni isprobali, a upravo one mogu biti ključ do većeg zadovoljstva. I prije nego što nastavimo, iskoristite trenutak i pretplatite se na kanal. U komentarima mi napišite jeste li se ikada zapitali zašto vaša partnerica gubi želju ili imate pitanja o ovoj temi. Tako mogu pripremiti još više sadržaja koji će vam zaista pomoći. Kada govorimo o seksualnom životu u zrelijoj dobi, mnogi muškarci misle da je glavni problem erekcija ili trajanje odnosa. Međutim, istina je da u najvećem broju slučajeva ključ leži u razumijevanju ženske psihologije i fiziologije. Položaji tijekom seksa nisu samo stvar akrobatike. Oni imaju ogroman utjecaj na to kako žena doživljava bliskost, uzbuđenje i želju za svojim partnerom. Danas ću vam, kao liječnica i netko tko je saslušao stotine stvarnih iskustava pacijenata, objasniti zašto su određene poze moćnije od drugih i kako mogu stvoriti osjećaj želje koji se ne gasi preko noći. Zašto je izbor poza toliko važan? Žensko tijelo reagira vrlo složeno. Nije dovoljno samo mehanički odraditi čin. Postoji kombinacija faktora, stimulacija određenih zona, osjećaj kontrole ili predaje, vizualna povezanost s partnerom i emocionalna atmosfera. Odabrani položaj može ili pojačati sve te elemente ili ih potpuno ugušiti. Mnogi muškarci nakon 50. ili 60. godine ostaju u rutini. Godinama koriste iste poze jer im se čine jednostavne i provjerene. Ali upravo ta rutina stvara dosadu i kod žene i kod muškarca. Kada tijelo i više ne osjećaju novost, želja prirodno opada. Prva poza u kojoj žena dominira jedna od poza, koja ženama vraća osjećaj kontrole i uzbuđenja, je kada se ona nalazi iznad. Možda vam se ovo čini očito, ali važno je razumjeti zašto je to toliko moćno. Kada žena preuzima ritam, ona kontrolira dubinu, brzinu i kut penetracije. Time dobiva priliku da precizno stimulira osjetljiva područja koja odgovaraju njenoj anatomiji. Za mnoge muškarce, ova poza je i psihološki izazovna, jer znači odricanje od glavne uloge. No, upravo u tome leži snaga. Pokazujete povjerenje i spremnost da partnerici date prostor. U praksi, žene često priznaju da se u ovoj pozi osjećaju slobodnije eksperimentirati s pokretima i izražavati svoje potrebe. To ne znači da muškarac gubi važnost, već da njegova uloga postaje podrška, nježnost i ohrabrenje. Druga poza s dubljim emocionalnim kontaktom, jedna od poza koju žene često izdvajaju kao intimniju, jest klasična misionarska poza, ali uz male prilagodbe. Kada muškarac lagano podigne tijelo, uspostavlja kontakt očima i usmjeri pažnju na poljupce i dodire, ova poza postaje mnogo više od standardne. Zašto? Zato što pruža osjećaj povezanosti. Žene žele osjetiti da nisu samo objekt, nego i da je partner emocionalno prisutan. U ovoj pozi muškarac može rukama milovati lice, kosu ili bokove partnerice, čime pojačava osjećaj nježnosti i sigurnosti. S medicinskog aspekta, upravo sigurnost i emocionalna prisutnost povećavaju lučenje oksitocina, hormona ljubavi, koji dodatno učvršćuje vezu između partnera. Treća poza. Stimulacija iz neočekivanog kuta. Postoje poze koje omogućuju intenzivniju stimulaciju G točke ili klitorisa. Primjerice, poza u kojoj je žena na sve 4, a muškarac iza nje, daje drugačiji kut penetracije
i može pogoditi dijelove rodnice koje u standardnim pozama ostaju nedovoljno stimulirane. Međutim, važno je naglasiti da ova poza ne odgovara svakoj ženi. Nekima može biti fizički neugodna, dok druge doživljavaju vrlo snažan užitak. Tajna je u komunikaciji. Muškarac mora obratiti pažnju na reakcije partnerice, pratiti njen dah, pokrete i izraz lica. Ako je žena opuštena i uživa, ova poza može biti izvor velike strasti. Ako ne, tada može izazvati nelagodu i udaljavanje. 4. poza. Bliskost i iznenađenje u jednom. Jedan položaj koji često zanemarujemo je bočna poza, gdje su oba partnera okrenuta jedno prema drugome. Ova poza omogućuje sporije, senzualnije pokrete i daje priliku za mnogo dodira, poljubaca i šapta. Naizgled jednostavna, ova poza stvara uvjete za produženu intimnost, jer nije fokusirana samo na penetraciju, nego na cjelokupni doživljaj. Mnoge žene kažu da se upravo u ovoj pozi osjećaju najvoljenije, jer nisu samo pasivni sudionici, nego aktivno sudjeluju u ritmu, dodirima i emocijama. Muškarac s druge strane pokazuje zrelost i strpljenje, što partnerici ulijeva dodatnu sigurnost. Uobičajene pogreške koje muškarci čine. Sada kada smo naveli 4 ključne poze, želim naglasiti pogreške koje najčešće vidim u praksi. Nedostatak komunikacije. Muškarci pretpostavljaju što partnerici odgovara, umjesto da pitaju. Brzina i nestrpljenje, umjesto sporog istraživanja, prelazi se na mehaničke pokrete. Zanemarivanje emocionalnog aspekta, fokus isključivo na fizičkom, bez stvaranja atmosfere. Strah od eksperimentiranja, ostajanje u rutini iz nelagode ili srama. Signali na koje treba obratiti pažnju. Ako primijetite da partnerica izbjegava intimne odnose, okreće se nakon čina ili djeluje odsutno, to su jasni znakovi da nešto nedostaje. Nisu uvijek u pitanju hormoni ili bolest. Često je problem u nedostatku novosti i emocionalne povezanosti. Kada smo već govorili o 4 poze koje mogu potpuno promijeniti dinamiku odnosa, važno je razumjeti zašto one djeluju na žensku želju. Nije riječ samo o fizičkom položaju tijela, već o duboko ukorijenjenim psihološkim i biološkim faktorima koji oblikuju način na koji žena doživljava seksualnost. Ako muškarac ne razumije te mehanizme, lako može pogrešno protumačiti ponašanje svoje partnerice i zaključiti da više nema želje, dok je istina mnogo složenija. Biološki uzroci promjena u želji žensko tijelo se s godinama mijenja, baš kao i muško. Nakon 40. a osobito u peri i postmenopauzi, dolazi do hormonalnih oscilacija. Razine estrogena i progesterona se smanjuju, a to može rezultirati suhoćom rodnice, smanjenom elastičnošću tkiva i osjetljivošću. Sve to utječe na užitak i lakoću postizanja orgazma. S medicinskog gledišta, odabrana poza može umanjiti ili pojačati te tegobe. Primjerice, određeni položaji omogućuju bolji dotok krvi uz djelično područje, što olakšava opuštanje i smanjuje bol. S druge strane, neke poze mogu povećati osjećaj nelagode ako žena pati od suhoće ili napetosti mišića. Muškarci nakon 50. i 60. godine često zaboravljaju da i njihovo tijelo prolazi kroz promjene. Razina testosterona postupno opada, što može smanjiti libido i utjecati na erekciju. Kombinacija tih promjena kod oba partnera stvara situaciju u kojoj rutina i nedostatak razgovora postaju dodatno opterećenje. Psihološki faktori. Ne možemo zanemariti psihologiju. Ženska želja nije samo refleks tijela. Ona je u velikoj mjeri povezana s osjećajem sigurnosti, samopouzdanja i emocionalne povezanosti. Ako žena osjeti da je partner gleda s divljenjem i poštovanjem, njezina razina uzbuđenja prirodno raste. Ako pak doživi kritiku, nezadovoljstvo ili osjećaj da mora nešto odraditi, želja nestaje. Položaji u seksu u tom smislu postaju simboli. Kada žena vodi, ona osjeća moć i kontrolu. Kada je licem u lice, osjeća povezanost i intimnost. Kada istražuje nove kutove, osjeća znatiželju i uzbuđenje. Dakle, poza nije samo poza. Ona je poruka. Kulturni i društveni čimbenici. U našoj kulturi, osobito kod starijih generacija, seksualnost je često bila tabu tema. Mnogi muškarci i žene odgojeni su u uvjerenju da se o tome ne govori ili da je seks nešto što se obavlja radi djece, a ne užitka. Takva uvjerenja mogu nesvjesno kočiti ljude čak i u kasnijim godinama. U svojoj praksi često susrećem muškarce koji misle da traženje promjene poza znači da nisu dovoljni
ili da partnerica želi nešto što on ne može pružiti. To je pogrešno razmišljanje. Žene ne traže savršenstvo, već pažnju, volju i otvorenost za eksperimentiranje. Faktori rizika za pad želje: hormonalni disbalans, menopauza kod žena i pad testosterona kod muškaraca. Kronične bolesti, dijabetes, hipertenzija, srčane bolesti mogu smanjiti cirkulaciju i libido. Psihološki stres, depresija, anksioznost, svakodnevni pritisci posla i obitelji. Loše životne navike, pušenje, alkohol, sjedilački način života. Nedostatak komunikacije, možda i najveći nevidljivi rizik. Kada se o tim temama ne razgovara otvoreno, partneri počinju razvijati pogrešne pretpostavke. Muškarac misli da žena više nema želje, a žena misli da muškarac više nema interesa. I tako, oboje se povlače, iako rješenje često leži u sitnim promjenama i iskrenom razgovoru. Mitovi koji zbunjuju muškarce i žene: postoji nekoliko tvrdokornih mitova koje vrijedi razbiti. Seksualna želja nestaje nakon 50. godine. Potpuno netočno. Studije pokazuju da ljudi u zrelijim godinama i dalje imaju snažnu potrebu za intimnošću, a zadovoljstvo se često povećava jer nema pritiska oko trudnoće i postoji više emocionalne stabilnosti. Žene ne vole eksperimentiranje. Još jedan mit. Mnoge žene upravo u zrelijoj dobi osjećaju veću slobodu jer su sigurnije u sebe i žele isprobati nove stvari. Ako nema spontane erekcije, to znači da je muškarac impotentan. Netočno. Erekcija ovisi o više faktora: hormonima, cirkulaciji, ali i stresu i umoru. To ne znači kraj seksualnog života, već potrebu za prilagodbom. Ako se partnerica ne uzbuđuje, to je njezin problem. Ovo je posebno štetan mit. Seksualni odnos je zajednički čin i oba partnera imaju odgovornost za atmosferu i zadovoljstvo. Kako navike mogu pogoršati ili poboljšati situaciju? Jednostavni primjeri iz svakodnevnog života često čine najveću razliku. Prehrana i tjelesna aktivnost, hrana bogata antioksidansima, redovita šetnja ili lagano vježbanje povećavaju cirkulaciju i izravno poboljšavaju seksualne funkcije. Razgovor prije i poslije odnosa, partneri koji otvoreno pričaju o tome što im se svidjelo, a što ne, imaju puno zadovoljniji seksualni život. Rituali intimnosti, male geste poput poljupca za dobro jutro ili zagrljaja prije spavanja održavaju emocionalnu bliskost i prije samog seksa. Otvorenost prema promjenama, isprobavanje novih poza ne mora značiti gubitak identiteta, nego obogaćivanje veze. Sada kada razumijemo koliko su promjene u tijelu, psihologiji i navikama važne za seksualni život, postavlja se ključno pitanje: što učiniti? Jer znanje je vrijedno tek onda kada ga pretočimo u praksu. Kada potražiti stručnu pomoć, prvo želim naglasiti: ne čekajte predugo. Ako primijetite da se vaša partnerica ili vi sami mjesecima borite s nedostatkom želje, boli tijekom odnosa ili problemima s erekcijom, to nije znak starenja koje se mora prihvatiti. To je signal da tijelo traži pomoć. Za žene, ginekološki pregled može otkriti hormonske promjene, suhoću ili infekcije koje se lako liječe. Za muškarce, urologa ili androloga treba posjetiti kada erekcija postaje nepouzdana ili kada se pojavi bol. Često otkrivamo da iza tih simptoma stoje bolesti poput dijabetesa, visokog tlaka ili hormonske neravnoteže. I kada se one liječe, vraća se i seksualna funkcija. Pregledi i testovi koje ne treba ignorirati: hormonske analize, testosteron, estrogen, prolaktin, krvni tlak i šećer u krvi, jer loša cirkulacija direktno smanjuje osjetljivost i erekciju. Psihološko savjetovanje, osobito ako postoji stres, tuga ili problemi u komunikaciji. U mojoj praksi često vidim muškarce koji dolaze zabrinuti zbog erekcije, a zapravo otkrijemo povišeni tlak ili šećer. Dakle, seksualno zdravlje može biti i rano upozorenje na ozbiljnije bolesti. Što možete učiniti kod kuće osim stručne pomoći? Postoje svakodnevne navike koje mogu napraviti ogromnu razliku. Redovita tjelovježba. Ne govorim o teretani 3 puta tjedno, već o jednostavnim aktivnostima poput hodanja, plivanja ili laganih vježbi snage. One poboljšavaju cirkulaciju, jačaju srce i izravno povećavaju dotok krvi u intimne organe. Prehrana, namirnice poput orašastih plodova, ribe bogate omega-3, povrća i voća poboljšavaju zdravlje krvnih žila. Masna hrana, alkohol i previše šećera rade upravo suprotno. Rituali nježnosti. Možda mislite da poljubac ili zagrljaj nema veze sa seksom,
ali zapravo upravo ti mali trenuci grade emocionalnu povezanost zbog koje će žena poželjeti intimnost. Vježbe s dijeličnog dna, često zanemarene, ali korisne i za muškarce i za žene. Ojačavaju mišiće koji sudjeluju u seksualnom odnosu i poboljšavaju kontrolu. Razgovor bez srama, najvažnije od svega. Pitajte partnericu što joj odgovara, recite joj što vi volite, bez nagađanja. Terapije i tretmani postoje i medicinska rješenja koja mogu značajno pomoći. Hormonska nadomjesna terapija kod žena ublažava simptome menopauze i vraća vlažnost i elastičnost tkiva. Testosteronska terapija kod muškaraca može vratiti libido i poboljšati erekciju, ali samo uz liječnički nadzor. Psihoterapija ili partnerska terapija pomaže kada je problem više u odnosu nego u tijelu. Fizioterapija s dijeličnog dna može biti izuzetno učinkovita kod žena s bolovima ili kod muškaraca s problemima nakon operacija prostate. Mitovi koje želim razbiti jednom, zauvijek, tableta je jedino rješenje. Mnogi muškarci vjeruju da su lijekovi poput Viagre jedini izlaz. Oni pomažu, ali ne rješavaju uzrok. Ako ne promijenite životne navike, problem će se vraćati. U zrelim godinama seks više nije važan. Potpuno pogrešno. Seksualna intimnost nije luksuz, nego potreba. Ona gradi bliskost, smanjuje stres, poboljšava san i zdravlje srca. Ako partnerica šuti, znači da je zadovoljna. Žene često šute iz straha da ne povrijede partnera. Šutnja nije znak užitka, nego često znak da nešto nedostaje. Praktični savjeti za održavanje intimnosti. Uvedite novost jednom mjesečno. Nova poza, novo mjesto, nova tehnika dodira. To ne mora biti ništa ekstremno, samo znak da istražujete zajedno. Njegujte predigru. Ona nije uvod, ona je sastavni dio odnosa. Dodirom, razgovorom i poljupcima gradite atmosferu. Njegujte svoje tijelo, briga o higijeni, njezi kože, kosi, pa čak i odjeći koju nosite kod kuće, sve to utječe na percepciju poželjnosti. Prihvatite humor i spontanost. Smijeh u krevetu nije neprijatelj strasti. Naprotiv, on stvara opuštenost. Ne uspoređujte se s mladima. Seksualnost u zrelim godinama ima svoje prednosti. Iskustvo, strpljenje, poznavanje tijela. Iskoristite to. Ono što želim da zapamtite jest da kvaliteta vašeg seksualnog života u velikoj mjeri ovisi o vašem stavu. Ako vjerujete da je sve gotovo nakon 60. tako će i biti. Ako pak odlučite učiti, prilagođavati se i otvoreno razgovarati, otkrit ćete da intimnost može biti jednako snažna, pa čak i ispunjenija, nego u mladosti.